Mala pčela Mili bila je zbunjena. Zašto sve pčele plešu? Pitala je. Jedna starija pčela se nasmiješi. To nije običan ples. Pčele tako pričaju gdje ima cvijeća. Ako plešu brzo, cvijeće je blizu. Ako se okreću u krug, ima puno polena. Mili odluči probati. Zaplesala je ispred košnice. I sve pčele je odmah prate do velikog polja cvijeća. Mili uzbuđeno viknu. Mi plešemo da pomažemo jedni drugima. I tako je mala pčela naučila da čak i ples može biti važan.